Jeste li ikada imali osjećaj da neko u vašem životu nosi masku, pretvarajući se da je prijatelj, dok zapravo skriva svoje prave namjere? U ovom videu otkrivamo kako prepoznati ljude s dvostrukim licem i kako se nositi s njihovom manipulacijom. Naučite kako zaštititi sebe i svoje najmilije od licemirja i otkrijte tajne koje stoje iza njihovih maski. Odgledajte video do kraja i ne propustite ove ključne savjete koji vam mogu promijeniti život. U svakodnevnom životu susrećemo se s različitim tipovima ljudi. Neki od njih su otvoreni, iskreni i transparentni u svojim namjerama. Međutim, postoje i oni koji nose dvostruko lice, pretvarajući se da su nešto što nisu. Ovi ljudi, često nazivani licemjerima, mogu predstavljati ozbiljan izazov u našim privatnim i profesionalnim životima. Njihovo ponašanje je nepredvidivo, a njihove stvarne namjere često ostaju skrivene dok ne bude prekasno. Kako bismo se zaštitili od njihovog negativnog utjecaja, važno je naučiti prepoznati znakove licemjerja i razviti strategije za nošenje s njima. Ljudi s dvostrukim licem su majstori u maskiranju svojih stvarnih osjećaja i namjera. Često koriste laskanje i pretjerane komplimente kako bi zadobili naše povjerenje. Mogu se činiti kao najbolji prijatelji, uvijek spremni da pomognu i podrže. Međutim, njihova stvarna priroda postaje očigledna kada su suočeni s krizom ili kada trebaju ostvariti svoje ciljeve na naš račun. Njihova sposobnost da manipulišu situacijama i ljudima oko sebe kako bi postigli ono što žele je zapanjujuća. Prepoznavanje osoba s dvostrukim licem zahtijeva pažljivo posmatranje njihovih postupaka, a ne samo riječi. Ljudi s dvostrukim licem često pokazuju nekonzistentno ponašanje. Mogu reći jedno, a raditi drugo. Njihove priče mogu biti kontradiktorne, a često mijenjaju mišljenja i stavove prema potrebi. Jedan od najvažnijih signala je njihova sklonost ka ogovaranju. Ako primijetite da često govore loše o drugima iza njihovih leđa, velika je vjerovatnoća da će isto činiti i vama. Jedan od najefikasnijih načina prepoznavanja licemjera je obraćanje pažnje na njihova djela, a ne riječi. Osobe s dvostrukim licem često ne mogu sakriti svoje prave namjere kada su suočeni s izazovima. Njihova sposobnost da preokrenu situaciju u svoju korist postaje očigledna. Također, često ćete primijetiti kako izbjegavaju preuzimanje odgovornosti za svoje postupke i pokušavaju prebaciti krivicu na druge. Nošenje s ljudima s dvostrukim licem zahtijeva strategiju i odlučnost. Prvi korak je postavljanje jasnih granica. Budite odlučni i dosljedni u svojim stavovima i ne dozvolite im da vas uvuku u njihove igre. Drugi korak je izbjegavanje povjeravanja osobnih informacija takvim osobama. Oni mogu koristiti ove informacije protiv vas kada im to bude odgovaralo. Razvijanje emocionalne inteligencije i intuicije može biti od velike pomoći u prepoznavanju i nošenju s ljudima s dvostrukim licem. Kada osjećate da nešto nije u redu, vjerujte svojim instinktima. Budite oprezni i ne dozvolite da vas njihova vanjska pojava zavara. Ponekad je korisno potražiti mišljenje i savjet od drugih kojima vjerujete. Često, osobe iz vašeg okruženja mogu primijetiti signale koje vi ne vidite ili ih ne želite vidjeti. U radnom okruženju, ljudi s dvostrukim licem mogu biti posebno štetni. Njihova manipulativna ponašanja mogu izazvati stres i nesigurnost među kolegama. Ako primijetite da se neko ponaša neiskreno ili pokušava manipulirati vama ili drugima, važno je dokumentovati takve situacije. Zapisivanje konkretnih primjera može biti korisno ako situacija eskalira i zahtijeva intervenciju nadređenih ili ljudskih resursa. U privatnom životu, suočavanje s ljudima s dvostrukim licem može biti emocionalno iscrpljujuće. Oni mogu pokušati stvoriti konflikte unutar vaše porodice ili među prijateljima. U takvim situacijama, važno je zadržati hladnu glavu i ne reagirati impulzivno. Pokušajte razumjeti njihove motive i izbjegavajte direktne sukobe kad god je to moguće. Umjesto toga, fokusirajte se na izgradnju zdravih odnosa s ljudima kojima možete vjerovati. Konačno, važno je okružiti se ljudima kojima možete vjerovati.
Izgradnja mreže podrške s iskrenim i pouzdanim osobama može vam pomoći da se zaštitite od negativnog utjecaja licemjera. Ako se suočite s osobom s dvostrukim licem, ne ustručavajte se potražiti savjet i podršku od prijatelja, porodice ili stručnjaka. Razgovor s nekim koji ima objektivan pogled na situaciju može vam pomoći da bolje razumijete i rješavate problem. U današnjem svijetu, gdje su maske često prisutne, prepoznavanje i nošenje s ljudima s dvostrukim licem postaje neophodno za očuvanje mentalnog i emocionalnog zdravlja. Budite pažljivi, vjerujte svojim instinktima i okružite se iskrenim ljudima kako biste se zaštitili od negativnih utjecaja licemjera. Suočavanje s njima može biti izazovno, ali uz pravilne strategije i podršku možete se uspješno nositi s njihovim manipulativnim ponašanjem.